Akcija prikupljanja sredstava u Hrvatskoj na treću korizmenu nedjelju pod nazivom Solidarnost s crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini organizira se na temelju zajedničke preporuke Hrvatske biskupske konferencije i Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Akciju zajednički provode Hrvatski Caritas i Caritas Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Caritas Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine pastoralna je ustanova Katoličke crkve u Bosni i Hercegovini, a ima zadaću promicati suradnju s Međunarodnim Caritasom i nacionalnim Caritasima te drugim humanitarnim organizacijama u zemlji i svijetu, poticati javnost na karitativni rad i suradnju te promicati odgoj i izobrazbu karitativnih djelatnika za potrebe biskupijskih župnih Caritasa. Hrvati u Bosni i Hercegovini kao i drugi narodi pretrpjeli su mnoga stradanja od kojih se do danas osjećaju posljedice u svakodnevnom životu. Nakon Dejtonskog mirovnog sporazuma 1995. godine proces rata je službeno završen, ali su ostale posljedice koje i danas prisiljavaju mnoge obitelji na iseljavanje jer se siromaštvo ne smanjuje, nego naprotiv povećava. Situacija siromaštva, bijede i nezaposlenosti praktično onemogućava razvoj Caritasovih projekata i prikupljanje pomoći u Bosni i Hercegovini, pa je stoga Caritas i dalje upućen na pomoć iz inozemstva. Cilj akcije je zajedništvo i solidarnost sa siromašnima, prognanima, obespravljenima i pomoć opstanku na svojim ognjištima. Provodi se kroz financiranje malih projekata za župne zajednice, udruge i privatne osobe u svrhu socijalnih, edukativnih i gospodarskih projekata, te financiranje projekata koje provode nadbiskupijski Caritasi i jačanje struktura Caritasa u Bosni i Hercegovini. Prikupljena sredstva u 2008. godini namijenjena su za 37 projekata za edukaciju, stručno usavršavanje, poticanje razvoja malog poduzetništva i stvaranje uvjeta za egzistenciju, poticanje malih obiteljskih obrta, socijalne i psihosocijalne projekte, programe za djecu, ratom traumatizirane osobe, siromašne i stare. Ovim kratkim dokumentarnim filmom prikazat ćemo neke od projekata financiranih ovom akcijom. Starije i bolesne osobe, ovisne o pomoći drugih, imaju želju ostati u svom uobičajenom okruženju, u blizini rodbine i prijatelja, što im olakšava starost i osjećaj nemoći. Imajući u vidu te potrebe, a u okviru svojih mogućnosti, Caritas nastoji kroz program kućne njege starih i bolesnih osoba omogućiti najnužnije uvjete za dostojanstveno življenje starih i bolesnih osoba u krugu svojih obitelji i svoga doma. U susretu s korisnicima, koji su polupokretni i nepokretni, koji su na rubu socijalne isključenosti, djelatnici kućne njege su produžene ruke ili glas tih osoba. Kroz zauzetost Caritasove socijalne službe, veliki broj korisnika je bio zbrinut u svojim domovima i mnogi su tijekom posljednjih godina ostvarili neka prava koja su imali, a nisu ih mogli sami ostvariti. Humanitarno-karitativna organizacija Kruh Svetog Ante Franjevačke provincije Bosne i Srebrene u okviru svoje djelatnosti karitativne željela je posvetiti u zadnjim godinama jednu veću pozornost onim najugroženijim kategorijama, starijim osobama i djeci. Centar za fizikalnu terapiju i rehabilitaciju Kruh Svetog Ante u Sarajevu pruža usluge djeci sa posebnim potrebama od 0 do 18 godina, kao i ostalom dijelu stanovništva na području Sarajevske županije i istočnog Sarajeva. Sve usluge za djecu su besplatne. Ne zahtijevamo nikakve posebne uvjete, ne moraju ispunjavati roditelji, bitno je da sarađuju, da djeca redovno dolaze u centar. Za djecu koja su socijalno ugrožena obezbijeđen je prijevoz od kuće do centra i od centra do kuće. Ajdin je ovdje na tretmanu već više od godinu dana. Dijete koje maltene nije nikako reagovalo, sad je postalo dijete koje
učestvuje u vježbama, koje je počelo da se okreće, pomalo sjedi, ima bolju koordinaciju, počeo je da hvata igračke i mislim da ćemo zajedno od njega napraviti jednog korisnog člana društva. Centar Sveti Rafael u Vitezu je kuća u kojoj se pružaju usluge dnevne okupacione terapije djeci s posebnim potrebama iz Srednjobosanske županije, kao i organiziraju skupine samopomoći roditeljima i članovima obitelji. Ono na što u svom poslu stavljamo naglasak jest pomoć cjelokupnoj obitelji, jer obitelj koja u svojoj kući ima osobe koje ne mogu rasti po kriterijima koji su postavljeni nekom određenom brzinom, nego imaju poteškoća, imaju svoj ritam, taj obitelji izuzetno trpe. Jer kada pogledate tu djecu, u njihovim očima se čita samo nevinost, dobrota, ljepota i potreba da im budemo blizu. Nadbiskupijski centar za pastoral mladih Ivan Pavao II djeluje na području Vrbosanske nadbiskupije i ima zadaću promovirati, koordinirati i planirati rad s mladim u cijeloj nadbiskupiji. Vrbosanska nadbiskupija otvaranjem ovog nadbiskupijskog centra za pastoral mladih želi reći da vjeruju mlade, želi različitim programima koji se ovdje nude za mlade pomoći mladima da razviju svoje talente, svoje sposobnosti i da na neki način, zapravo na pozitivan način, provode svoje slobodno vrijeme. Različiti projekti koji postoje u Centru za pastoral mladih upravo usmjeravaju mlade na spremnost za solidarnost, stjecanje novih spoznaja i volonterski rad. Projekti centra su raznoliki. Tečaj kompjutora, tečaj njemačkog jezika, otvoreni atelje, tečaj glume, tečaj gitare, molitveni skupovi, organiziranje hodočašća, malonogometna liga i sl. Pokušava se u mladima razviti talente koje oni imaju te ih osposobiti za sutrašnji profesionalni život i profesionalno djelovanje. Poseban se akcent stavlja na animiranje studenata koji studiraju u Sarajevu, bilo da ovdje žive ili su došli na studij. Hrvatsko katoličko dobrotvorno društvo uz svoje redovite projekte u humanitarnoj, karitativnoj i kulturnoj djelatnosti pokrenulo je ove godine tečaj za mlade poduzetnike koji se bave proizvodnjom zdrave hrane, poljoprivredom, stočarstvom ili skupljanjem ljekovitoga i začinskoga bilja. I cilj Hrvatskog katoličkog dobrotvornog društva je znači potaknuti ljude da se pođu baviti nekakvim djelatnostima od kojih će moći živjeti, ujedno obrađivati tu zemlju koja već godinama stoji neobrađena. Caritas podupire projekte malih gospodarstvenika kako bi se omogućio povratak i osigurali uvjeti za ostanak. Rad s mladima, izobrazba kroz školu, obitelj i društvo od velikog su značaja za sudjelovanje u formiranju zdravih članova Bosansko-hercegovačkog društva. Škola za Europu, katolički školski centri u Bosni i Hercegovini ozbiljno su pristupili kompleksnom procesu odgoja i izobrazbe mladih ljudi. Aktivizam mladih vidljiv je i u novom projektu Sjemeništa i Katoličkog školskog centra u Travniku. Evo, nalazimo se ovdje u našem nadbiskupijskom sjemeništu Petar Barbarić. Ovdje živi 52 mladića koji se kroz intelektualnu formaciju i duhovnu spremaju jednoga dana biti svećenici. Uz sjemenište mi imamo internat. U internatu imamo 25 mladića koji kod nas želi stjecati srednjoškolsko obrazovanje kroz gimnaziju i poprimati cjeloviti katolički odgoj. Od akcije Tjedna solidarnosti mi smo dobili mogućnost da smo mogli zasaditi 1000 sadnica u našem voćnjaku.
Birajući između ostanka u izbjeglištvu i povratka u rodni kraj, prognanik Pero Rajić se prije 8 godina vratio u selo Guču Goru kod Travnika. Želeći osigurati životne potrebe, otvorio je pekaru koja je donijela životnu sigurnost, kako njegovoj obitelji, tako i drugim povratnicima. Iako je radio kao tokar prije rata, prekvalificiranjem je izučio novi zanat koji je donio novi dah života u Guču Goru. Pekarske proizvode nosi siromašnima i bolesnima svakog jutra i na taj način iskazuje solidarnost i zajedništvo. Ne samo što smo pomogli sebi, ovakvim načinom rada pomažemo i drugima. Tako da, pored mene ima i još oni koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, gdje se stvaraju pretpostavke za opstanak i ostanak ovdje. Braća Zdravko i Mile Raguž su jedna od 3 obitelji koje su se vratile u selo Ljubljani u istočnoj Hercegovini. Selo je udaljeno 18 km od Stoca, a 60 km od matične općine i prve ambulante i pošte u Berkovićima. Mile i Zdravko su od akcije Tjedna solidarnosti dobili sredstva za kupovinu polovnog traktora kako bi lakše obrađivali njive i voćnjake kako sebi, tako i drugim susjedima povratnicima. Ja sam Mile Raguž, povratnik sam tu, trenutno nezaposlen. Znači nema ničeg drugog, jedno izlaz vidim u ovome voćarstvu. Ne možeš nigdje ni naći posao, ni ništa. Znači jedino što preostaje je to, poljoprivreda i ništa drugo. U zadnje 2 godine posadili smo otprilike 600 voćaka, otprilike 1,5 ha. Znači ove iduće godine još neće biti rodan i ono. A već za 2 godine očekujemo da će se moći nešto i prodati, da će se moći nešto izvući, da se može živjeti. Jedan od uspješnih projekata Caritasa biskupije Banja Luka započeo je već 2003. godine, a odnosi se na otvaranje novih radnih mjesta i zapošljavanje ljudi. Zadruga Livač se bavi proizvodnjom mlijeka na farmi krava, proizvodnjom stočne hrane, ali i vrši otkup poljoprivrednih proizvoda od manjih proizvođača, te tako gospodarstveno jača domicilno stanovništvo. Ovaj projekat nastavlja dalje sa svojim radom, tako da cilj je da se zaposle još drugi ljudi i samim tim razvijamo i neke nove aktivnosti, a to je proširenje postojećih kapaciteta. Znači radimo sad na izgradnji novog objekta kapaciteta za 160 muznih grla. Od sredstava akcije Tjedna solidarnosti sufinancirano je iskopavanje bunara za potrebe farme. Caritas u Bosni i Hercegovini kao nositelj projektnih aktivnosti akcije Tjedan solidarnosti izražava radost spoznajom da biskupi Biskupske konferencije Hrvatske i Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine izražavaju želju da ova akcija postane trajan oblik svjedočenja solidarnosti dvije sestrinske crkve, jer je evidentno vidljiva potreba za potporu, blizinu i razumijevanje. Crkva u Hrvatskoj je i prije njegovala solidarnost i pomagala ljudima i krajevima u Bosni i Hercegovini. K tomu treba nadodati da su u Hrvatskoj veliki broj doseljenika iz Bosne i Hercegovine, bilo da su došli iz ekonomskih, obiteljskih ili drugih razloga. Za vrijeme rata mnogi stradalnici u Bosni i Hercegovini morali su napustiti svoja ognjišta i našli su utočište u Hrvatskoj. Stoga, prikupljanje pomoći po župama u Hrvatskoj zasigurno je jedan znak povezanosti, solidarnosti i financijske potpore. Ovom akcijom pomoći zahvalni smo u prvom redu crkvi u Hrvatskoj. Zahvalni smo i Hrvatskom Caritasu koji ulaže ogromne napore kako bi pomogao rad Caritasa u Bosni i Hercegovini. Ujedno zahvalni smo svim dobrotvorima u Hrvatskoj koji svojim prilozima pomažu siromašnim ljudima, bilo preko Caritasa ili na neki drugi način.